Zastupnica Petir ima riječ. Primanja u kućanstvima koja se smatraju siromašnima jedno je od ključnih elemenata EU strategije 2020, no zbog ekonomske krize svaki šesti građanin Europske unije i dalje živi u bijedi ili u opasnosti od siromaštva, a posebno ranjiva skupina su žene i djeca. Stoga je otvaranje novih radnih mjesta i minimalni dohodak ključni instrument koji građanima treba osigurati dostojanstven život, bez obzira bilo riječ o minimalnoj plaći ili minimalnoj mirovini, na čije uvođenje pozivam i tražim da ne bude niža od praga siromaštva u niti jednoj državi. U borbi protiv siromaštva može pomoći i smanjenje troškova u domaćinstvima. Smanjenju energetskog siromaštva može doprinijeti ispunjenje ciljeva EU energetske i klimatske politike do 2020. godine i poboljšanje socijalne politike u smislu povećanja energetske učinkovitosti kućanstava. Nitko ne smije ostati isključen i zbog toga treba razmotriti mjeru uvođenja moratorija na isključivanje grijanja zimi najugroženijima kako bi se osiguralo da se tijekom zime ni jedno kućanstvo ne može isključiti iz energetske mreže. Hvala lijepo.